Tamaru znam dosta dugo. Tamara je osoba koja je itekako bila dobra gradonačelnica Splita, koja ima puno upravljačkog iskustva, koja je osoba s integritetom, čiji stavovi su nepopustljivi i znaju se već više desetljeća. Tamara je osoba koja zna Split i koju Split zna, isto tako. S druge strane, isto tako je poznat njen doprinos, posebice u kulturi u Splitu, znači u sektoru kulture. Ono što smatramo da je u Splitu akutna tema i da je nešto na što je uistinu veoma bitno ove postulate primijeniti su mladi, stanovanje, socijalna skrb i komunalni problemi, pogotovo oni vezani uz turizam. Ono što mi vidimo kao jednu dobru viziju suživota turizma i ovoga grada je održivi turizam, dakle onaj u kojem bi višak vrijednosti uvijek ostao zajednici i toj zajednici na neki način omogućavao da živi kvalitetnije sa turizmom, ne bez turizma. Naši osnovni aksiomi politički, ajmo tako reći, su vezani uz zelene politike, uz ekologiju, uz socijalnu pravednost i uz demokratizaciju i institucija i kompletnog društva. Mi smo u onim gradovima u kojima smo već dobili mogućnost da obnašamo izvršnu vlast, pokrenuli mnoge korake u tom smjeru i nadamo se da ćemo imati mogućnost da te iste korake pokrenemo i u Splitu.